temu koja će ići u dopunu dnevnog reda sljedeće sjednice Gradske skupštine koja će biti 5. listopada, a tiče se zahtjeva za ocjenu ustavnosti Zakona o zdravstvenoj zaštiti. Naime, vezano za preuzimanje osnivačkih prava sa Grada Zagreba na državu, prema novom Zakonu o zdravstvenoj zaštiti, Grad Zagreb se ne slaže s tim potezom i smatram da je on suprotan Ustavu. Tako da ćemo zahtjev za ocjenu ustavnosti tog novog Zakona o zdravstvenoj zaštiti uputiti prvo na sjednicu Gradske skupštine. Naš prijedlog će biti da taj zahtjev ide od Gradske skupštine prema Ustavnom sudu, a ne od Gradske uprave prema Ustavnom sudu, kako bi u što kraćem roku, vjerujem, dobili odgovor. Naime, mogu bi se tretirati taj zahtjev za ocjenu ustavnosti kao zahtjev predstavničkog tijela, tada postoje onda kraći rokovi i nadamo se da će to tako i biti, jer bi onda bio rok od 30 dana da Ustavni sud odluči da li je Zakon o zdravstvenoj zaštiti koji je Hrvatski sabor usvojio u skladu sa Ustavom ili nije. Naime, u članku 129a Ustava RH je propisano da jedinice područne, odnosno regionalne samouprave, što bi Grad Zagreb svakako bio, obavljaju poslove od područnog regionalnog značenja, a osobito poslove koji se odnose na zdravstvo, te planiranje i razvoj mreže zdravstvenih ustanova. U svakom slučaju, to je potvrdio i Ustavni sud u odluci iz 6. ožujka 2012. godine, kada je isto tako na taj način tretirao upravo ukidanje zapravo zdravstvenih ustanova ili prebacivanje kao nešto je isključivo nadležnost županija, odnosno jedinica, znači područne regionalne samouprave. Ono što bi tu još možda izdvojio jest da u svakom slučaju mi smo kao Grad Zagreb uložili dosta u bolnicu Sveti Duh. Tamo su se, kad gledamo i financijske rezultate, desile brojne pozitivne promjene. Kad gledamo, znači, kapitalna ulaganja u samo zadnje 3 godine, to je 40 milijuna eura. Isto tako i postoji brojne financijske obaveze u budućnosti, gdje Grad Zagreb je dužan plaćati oko 4 milijuna eura godišnje vezano za izgradnju dnevne bolnice, unutar kliničke bolnice Sveti Duh, te isto tako garaže. I u tom smislu smatramo da je potpuno neopravdano da se napravi ovaj potez i zato ćemo predložiti skupštini da zahtjev za ocjenu ustavnosti ide ispred skupštine kako bi Ustavni sud u roku 30 dana donio odluku da li je ovaj zakon u skladu sa Ustavom ili nije. A mi smatramo da nije. Još neke druge županije su najavile da će napraviti slično, tako da evo, to smo isto tako najavili i evo, to sada radimo. Uskoro će biti i zahtjev za ocjenu ustavnosti što se tiče samog sadržaja i argumentacije bit će dopunjen u dnevni red, tako da će se moći od danas i vidjeti sam sadržaj tog zahtjeva. Evo, tu bi stao za sada.